drugu inicijativu također podnosim gradonačelniku grada Mostara za poništavanje ugovora SJP Komunalno d.o.o. za održavanje ulica lokalnih i nekategoriziranih cesta jer isti nisu kapacitirani za obavljanje navedenih poslova. Svoju tvrdnju temelji na činjenicama da navedeno javno poduzeće još uvijek nije završilo sve radove predviđene ZKP-om i odlukama iz prethodnih godina, tako da opet neće biti u mogućnosti potpuno realizirati plan za 2022. godinu, te ćemo sredstva opet prenositi u sljedeću godinu. Potrebno je putem javnog poziva izabrati jednog ili više izvođača koji će moći na kvalitetan način odgovoriti svim zahtjevima. Odlična vijećnička inicijativa. Željno iščekujemo reakciju gradonačelnika. No, postavlja se pitanje, ima li još ugovora koji bi se trebali poništiti iz istih razloga? Pitamo vijećnike gradonačelnika kako im se sviđaju ove zelene površine u samom centru grada. Hoćemo li do kraja vaših mandata gledati iste prizore ili planirate nešto poduzeti kako bi ulaganje od 900.000 konvertibilnih maraka za održavanje zelenila napokon postala vidljiva i na terenu. Mostar mora i može bolje od ovoga.